Pozdravljam naše drage studente, nismo se dugo vidjeli preko naše internet televizije Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i znanosti s učilištem u Mostaru, ali ono što mi je posebno drago, za razliku od dosadašnjih emisija u kojima je bilo puno vaših pitanja i primjedbi, sada smo u zadnje vrijeme dobili puno vaših pohvala o kojima nećemo govoriti javno, a na vas te pohvale uistinu uveseljuju i daju nam snage da idemo istim koracima, istom snagom, istim pravcem prema uspjehu, zajedno jedino tako možemo uspjeti. Dvije stvari o kojima sam danas htio govoriti u ovoj internet emisiji se rade o Facebook profilima, u ovom slučaju lažnim, i drugi dio koji sam htio govoriti to su dekanski rokovi koje vi uistinu u svojim zahtjevima po ne znam koliko puta ponovo tražite, iako smo na vrijeme bili najavili da tih dekanskih rokova neće biti. U vašim e-mailima kojim ste se obratili direktno meni, ja sam odgovorio da ćemo napraviti sve kako bi bili svi zadovoljni, i fakulteti, i studenti, i profesori, kako bi uistinu poslali poruku da smo jedno i zajedno. Vezano za dekanske rokove, da vas oma obradujem, da neće biti dekanskih rokova, ali će biti dodatnih ili izvanrednih rokova, i to na sljedeći način. Ukoliko znanstveno vijeće na idućoj sjednici našeg fakulteta prihvati moj prijedlog koji glasi ovako, da svi studenti mogu izići na jedan dodatni rok koji će biti organiziran iz svih predmeta, i svi studenti koji žele izići na više predmeta ili da imaju više mogućnosti izići na ispite iz ostalih područja koje nisu položili, imat će mogućnost uz plaćanje svakog drugog predmeta kojeg žele izići 50 konvertibilnih maraka. To smo vidjeli po ustroju na sveučilištima u Hrvatskoj, na njihovim primjerima, i to bi htjeli primijeniti kod nas, tako da bude i odgovornosti sa strane studenata, ali isto tako da bi se znalo kako i na koji način provodimo sve ono što se kod nas i od nas traži. Drugi dio o kojem sam htio govoriti je vezano za Facebook profile koji se otvaraju vezano za naš fakultet i ime našeg fakulteta. Neki su pokušali pod lažnim imenom otvoriti Facebook profil Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i organizacijskih znanosti Sveučilišta u Mostaru, profitabilna organizacija, navodeći neistine vezane za povećanje školarina i ostale stvari koje se rade na našem fakultetu. Ono što odgovorno tvrdim, nikakvo povećanja nije bilo, bilo je samo usklađivanja sa već postojećim školarinama na fakultetima koji funkcioniraju na Sveučilištu u Mostaru. Ono što bih htio poslati tim i takvima koji pod lažnim imenom žele pričati neke stvari koje nisu utemeljene, a pogotovo nisu istinite, ne bi smjeli biti primjer našim studentima, i ono što oni navode kao bitnu i važnu činjenicu, da smo mi profitabilna organizacija. Složio bi se s njima da jesmo profitabilna organizacija, ali ne na način kako su oni dali pojašnjenje i objašnjenje. Mi smo profitabilna organizacija na način zato što naši studenti koji završe fakultet na našem fakultetu imaju diplomu koja je priznata u Republici Hrvatskoj, a samim tim i u Europskoj uniji. Naši studenti su najbolja reklama za nas, naši studenti su najbolji promotori Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, i po tome smo mi profitabilna organizacija. Jer na osnovu tog dobrog glasa koji šire naši studenti koji završili kod nas fakultet, mi smo i u ovom sada prvom i drugom roku upisali najveći broj studenata na Sveučilištu u Mostaru, čime smo ponosni i sa čime se dičimo. To je znak da ono što radimo i način kako radimo uistinu je na vrhunskoj razini. Da uvijek može biti bolje, dokaz je da u roku od mjesec dana, najdalje dva mjeseca, bit će završen znanstveni laboratorij Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, koji je financiran od strane Vlade Republike Hrvatske. Nećemo stati na tom putu, ustrajat ćemo na tom putu, napravit ćemo maksimalno da uvjeti za studiranje i rad na fakultetu bude najbolji u regiji i šire. Neki dan smo rekli, to ćemo ponoviti, uistinu na pravi način želimo biti svjetionik, svjetionik znanja, svjetionik dobra, korektna i poštena ponašanja i odnosa spram drugih i drugačijih, sa naglaskom i željom da ih ne želimo mijenjati prema našem viđenju kako neko i na koji način treba izgledati i funkcionirati. Svako vam dobro i živjeli.